U studenom je u Meksiku održano svjetsko nogometno prvenstvo beskućnika. Zahvaljujući Međunarodnom forumu solidarnosti, među 40 zemalja sudionica bila je reprezentacija Bosne i Hercegovine, koja je osvojila 7. mjesto. Najboljim igračem svijeta u okviru ovog natjecanja proglašen je Resul Kugubić, koji je bio kapetan reprezentacije naše zemlje. Resul ima zanimljivu životnu priču koju bismo mogli onako prepričati u dvije, tri rečenice u čemu se ogleda zapravo i njegova uspješnost od izbjeglice iz Zvornika do najboljeg igrača na svijetu. A kako je to uspio i postigao, saznaćemo zajedno u nastavku. Prije svega, dobrodošao u sportski blok Federalne televizije. Hvala, bolje vas našao, hvala na pozivu. Evo, ja sam na samom početku rekao da si najbolji igrač svijeta. Jedno zanimljivo takmičenje održano je u Meksiku u novembru ove godine, reprezentacije beskućnika cijelog svijeta. Među 40 ekipa reprezentacija Bosne i Hercegovine osvojila 7. mjesto, a ti si proglašen za najboljeg igrača na svijetu. Tako je, bili smo u Meksiku, igrali smo svjetsko prvenstvo beskućnika, bili smo 7. mjesto, inače bio sam kapitan reprezentacije i najbolji igrač proglašen na svijetu. Na svjetskom prvenstvu. Kakav je osjećaj bio biti najbolji među toliko stotina igrača, pretpostavljam? Kam, tu je učestvovalo više od 600 igrača iz čitave svijeta zemalja. Italija, Njemačka, Meksiko, Čile, Brazil, tako i da bude jedan iz male zemlje kao što smo mi, velika mi je čast. Kako se uopće reprezentacija Bosne i Hercegovine plasirala na to veliko takmičenje? A to ima, svake godine se bira selekcija i svake novine se mijenja druga ekipa. I tako da je BH učestvuje svake godine u toj svjetskom prvenstvu. Tvoj prvi kontakt sa fudbalom je bio koje godine? Moj prvi kontakt 94. u Njemačkoj, dok smo izbjegli iz Zvornika. I onda od tada igram čitav život fudbal. Jedno vrijeme se nosio zanimljiv nadimak Ronaldo sa Drine. Jeste, kad sam igrao za Zvorničku Drinu, imao sam nadimak Ronaldo s Drine. Pošto posjećam, kažu, na starog Ronalda, čelavog onog. 98. godine, kada je to bilo, taj fudbalski klub Drina je igrala Premier ligu Bosne i Hercegovine. Premier ligu Bosne i Hercegovine, pošto nisu imali svoj stadion, igrali smo u Žvincama. Ja sam bio tu među najmlađima i igrao sam za Drinu. Međutim, klub nije imao svoj stadion, nisu imali financije i raspalo se. Zašto je sve stalo kada si ti u pitanju? Pa nisam imao mogućnosti da dalje treniram. Ja sam inače akam i školu morao zbog tog napustiti u prvom srednjem, pošto nisam imao financija da se dalje školujem. Izbjegli smo u Belgiju, pa smo se vraćali ovdje, pa smo i malte ne beskućnici bili i tako. Život je takav, šta? Ali sport je u tvojim venama, učesnik si još jednog takmičenja koje se evo nekoliko godina održava u Tuzli, u pitanju su radničke sportske igre. Tako je, 9 godina već nastupam za radničke igre. Za razne firme sam igrao, za neke sam radio, sezonski. Evo, sada igram za veterane Pizza Bar Tuzla. Evo, također, jedan si od nosilaca aktivnosti u okviru jedne velike, da kažem, svjetske humanitarne akcije. Pa evo, da nam malo pojasniš o čemu se radi. Lopta za svako dijete ili tako nešto, čini mi se. Jeste, ta je fondacija, potiče iz Čilea i oni su mene zamolili da budem ambasador za BiH kao najbolji svjetski igrač u tom prvenstvu. I sad borim se, skupljam lopte za djecu, ta se fondacija zove Tvoja lopta, tvoj san. I pozivam sve koji su mogućnosti, ako mogu, da se pridruže toj akciji. Jedna lopta je dovoljna za jedno dijete. Ok, hvala ti, ja ti želim puno sreće. Hvala vama puno i sretno.